Pozdrav, moje ime je Lovro Pendić, nadam se da ste svi dobro i da preživljavate ovogodišnju situaciju. Danas ću vam ispričati nešto o povijesti LGBT identiteta te o sveopćem prihvaćanju istospolnog ponašanja kroz vrijeme i prostor. Pred vama je svijet. Sigurno se pitate zašto sam ga ovdje stavio i što predstavlja ovo sve označeno. Naime, boje na karti okvirno predstavljaju prihvaćenost LGBT zajednice te legalni status diljem svijeta. Probajte sami pogoditi koja boja što predstavlja. Naime, u 2020. godini homoseksualnost je ilegalna u 68 država, te se čak u njih 11 provodi smrtna kazna. To su vam ove tamnije označene, tamnije narančaste. Najviši primjeri za to su Saudijska Arabija i Iran. Ostale nijanse crvene i žute predstavljaju države u kojima pred LGBT zajednicom postoje zakonski problemi kao što su kazne ili nedostatak zaštite od diskriminacije. U drugu ruku imate plave države. Možete vidjeti kako su najrasprostranjenije u Sjevernoj Americi, Europi i u Latinskoj Americi. Legalni status, kao što vidite, varira. No, zašto on u stvari varira? Ima li to isključivo veze sa religijom i kulturom ili postoje neki povijesni razlozi za to? Uskoro ćete saznati više. No, prije nego li se počnemo zabavljati s povijesti, u navedenim tablicama možete vidjeti procjenu prihvaćenosti koju LGBT zajednica uživa. Nažalost, kao što možete često i svjedočiti, legalni status je daleko od općeg prihvaćanja. Diskriminacija nije iskorijenjena samim dekriminaliziranjem istospolnog ponašanja ili priznavanjem istospolnih brakova. Postoji mnogo faktora koji će utjecati na to koji će status LGBT osoba u određenoj državi imati. Na samom vrhu imate Australiju, Kanadu, Portugal te Švedsku. Smatra se da su to države s najrazvijenijim LGBT pravima te da se u pravilu LGBT osobe ne suočavaju s diskriminacijom. Nažalost, diskriminacija je teško iskorjenjiva, no osobe tada imaju zakonsku zaštitu koja im omogućava normalan i miran život. Iz tablice možete vidjeti kako veliki dio zapadne Europe ima legalizirani istospolni brak te posvajanje djece. Nažalost, postoji i druga strana medalje. Smatra se kako su navedene države najgore po pitanju LGBT prava. U navedenim državama je čest kriminal protiv homoseksualnih osoba, nemaju zakonsku zaštitu, opće je prihvaćena diskriminacija, te u nekima čak postoji i smrtna kazna. Zvuči poprilično strašno u usporedbi s Europom. Možete vidjeti kako su te države u stvari države Bliskog istoka i Afrike, gdje su kultura i religija prevalentni faktor koji određuje stav prema LGBT zajednici. No imate i države poput Jamajke, čiji je legalni status dijete kolonizacije. Naime, Jamajka svoj zakon vuče iz britanskog zakona o sodomiji koji je u Ujedinjenom Kraljevstvu odbačen. Mnoge ga kolonije diljem svijeta još uvijek primjenjuju. I, kako bismo u stvari ovo učinili primjenjivim na nama, moramo pogledati kako stoji i Hrvatska. Naime, mi smo u ovoj bljedoj zoni. Not great, not terrible. Pogotovo kad vidimo da smo iznad SAD-a, no moramo uzeti u obzir da je SAD puno veća država u kojoj stavovi prema homoseksualnosti itekako variraju od mjesta do mjesta. U pitanju LGBT prava, mi smo poprilično mlada zemlja. Zemlja u kojoj se LGBT zajednica još uvijek bori za svoje mjesto, te u kojoj se stavovi drastično mijenjaju od generacije do generacije. Ne znamo što nam nosi budućnost u Hrvatskoj, ali se možemo nadati. Sad, kad smo okvirno prošli kroz situaciju u svijetu, moramo vidjeti kako i zašto se takva situacija formirala. Ili oduvijek bila tako, ili se situacija mijenjala s periodima. Vidjet ćete da je ova druga solucija zato što se pojam homoseksualnosti i općenito spolnosti jako mijenjao ovisno o kulturi i o vremenu u kojem žive. Možemo započeti s jednom od najreprezentativnijih kultura antike, s Egiptom. Nije sačuvano puno pisanih dokaza o stavovima starih Egipćana prema homoseksualnosti, no sačuvani su likovni prikazi. Na desnoj slici možete vidjeti statu od dviju žena u položaju bračnih drugova, a na lijevoj možete vidjeti muški par kako spolno opći. Iako nema direktnih pisanih dokaza o stavovima, oni su sačuvani u raznim pričama te u spisu u grobnicama. Jedna priča osuđuje homoseksualno ponašanje boga Seta, no smatra se kako osuda dolazi iz antagoniziranja samoga boga, a ne njegovih potencijalnih seksualnih preferencija. Drugi izvor nam govori o skladnom životu između dva muškaraca koje je pronađeno u njihovoj zajedničkoj grobnici. Neki homofobni povjesničari bi vjerojatno rekli da su oni samo bili jako dobri prijatelji, no neću posumnjati na onu drugu soluciju.
I u ostatku Azije su sačuvani podaci koji nam govore o postojanju homoseksualnog ponašanja. Jedan kineski povjesničar je utvrdio kako je svaki car u Han dinastiji imao svog istospolnog partnera, te je sama tema homoseksualnosti bila jako proširena u umjetnosti, kao što možete vidjeti na ovoj lijevoj slici. S vremenom će se stavovi u Kini nažalost mijenjati. Druga reprezentativna civilizacija na području današnje Indije. Transseksualni bogovi, mitska homoseksualna bića te opisivanje istospolnog ponašanja u knjigama kao što je Kama Sutra nam govore kako homoseksualnost nije bila nepoznanica. Također je bitno napomenuti kako je tada već utvrđen pojam interseksualne ili transseksualne osobe pojmom hidžra. On se očuvao i danas na području indijskog podkontinenta. Zanimljivo je kako država poput Bangladeša kriminalizira homoseksualnost, ali no status hidžre je potpuno legalan. A sada se moramo osvrnuti malo na civilizacije koje su oblikovale Europu kroz povijest. Možemo vidjeti da je prvi poznati slučaj kriminaliziranja homoseksualnosti bio zabilježen u Asiriji, gdje su zabranjivani odnosi između vojnika. Kazna za to je bila kastracija. Drugi primjer je primjer starog Izraela, gdje je unutar Tore kazano kako je istospolno ponašanje nedopustivo, te nošenje odjeće drugog spola također nedopustivo. Poznat je primjer priče o Sodomi i Gomori, gdje je Bog uništio ta dva grada zbog njihovih devijantnih ponašanja. U Grčkoj je priča bila malo drugačija. Istospolno ponašanje je bilo rašireno, te općenje između starijih muškaraca i mladića bilo prihvaćeno. U Grčkoj percepcija homoseksualnosti je bila potpuno drugačija. Zbog toga što je bilo patrijarhalno društvo, pojam maskuliniteta je starim Grcima bio veoma bitan. Zbog toga je i općenje između starijih i mladih muškaraca bilo prihvaćeno, jer se starost asocirala s maskulinitetom, a mladost s feminiziranjem. Između muškaraca istog socijalnog statusa je stigma bila uglavnom usmjerena prema osobi pasivnog položaja tijekom seksualnog čina. Homoseksualnost je također bila asocirana i s politikom. Značajno je da je Platon u jednoj od svojih rasprava izjednačio homoseksualnost s demokracijom. Također, homoseksualnost je poznata i u umjetnosti, od kojih je najznačajnija pjesnikinja Sapfa te Ilijada. Ilijada predstavlja najstariji zapis u kojem je prikazana emocionalna povezanost između dvaju muškaraca, to jest Ahileja i Patrokla. Sliku njih dvojice možete vidjeti na desno. Rim je slijedio sličan primjer kao što je bio u Grčkoj. Zbog svojeg dubokog patrijarhalnog društva te pojma maskuliniteta, stigmu je zaobišao partner koji ima aktivnu ulogu, a najčešće ju je dobio ukoliko bi općio s robovima ili oslobođenim robovima, prostitutkama, djecom ili mladićima. U umjetnosti je homoseksualnost bila prevalentna. Možete vidjeti prikaz seksualnog čina nađen u Pompejima te bočicu parfema koja prikazuje isto. No književnost je daleko vodila po pitanju zapisa homoseksualnosti. Mnogi su pjesnici poput Marcijala i Juvenala izražavali svoju prisutnost s mladićima, te se smatra da je tema istospolne ljubavi jednako bila raširena kao i ona heteroseksualna. Poznata je i priča iz Ovidijevih metamorfoza. Govori nam o djevojčici zvanoj Ifis, čiji je otac zaprijetio njenoj majci kako će ubiti njeno dijete ukoliko joj ne rodi sina. Kada je rodila djevojčicu, dala joj je neutralno ime Ifis kako bi sakrila njezin spol. Kada je napunila 13 godina, otac joj je odabrao djevojku imena Janta kao njenu suprugu. U prikazima njihova međusobna ljubav, no kako se termin braka približavao, Ifis osjeća neugodu te osjeća krivicu zbog istospolne ljubavi. Božica Izida na kraju pretvara Ifis u mladića. No kako se rimskim carstvom širilo kršćanstvo, stavovi prema homoseksualnosti su se mijenjali te su uvedeni mnogi diskriminatorni zakoni koji su ponekad uključivali i smrtnu kaznu. Takvi stavovi su se nastavili kroz cijeli srednji vijek. Muškarci su bili gonjeni, kastrirani i spaljivani, te su također i žene bile kažnjavane na sličan način, iako je to bilo slabije dokumentirano. 1533. kralj Henrik VII. Uveo je smrtnu kaznu za sodomiju, te je upravo taj zakon postao baza svih daljnjih kriminalnih gonjenja homoseksualnih osoba stoljećima kasnije. Više puta sam spomenuo pojam sodomija, možda ste ga i čuli već negdje. No, da pojasnim. Sodomija je oblik seksualnog ponašanja koji ne uključuje vaginalni seks između ljudi. U to se ubraja oralni seks, analni seks te također općenje sa životinjama. Zanimljivo je napomenuti kako su za vrijeme proganjanja homoseksualnih osoba u Europi razni perzijski pjesnici opisivali homoerotiku na isti način kao što su i stari Rimljani u antici.
Kad smo već kod antike, dio srednjeg vijeka koji možemo asocirati s antikom je renesansa. No, po pitanju homoseksualnosti, antika i renesansa nemaju veze jedno s drugim. Progoni su se nastavljivali te su dosegli svoj vrhunac za vrijeme inkvizicije. Zanimljivo je napomenuti da je unatoč brojnim zakonima homoseksualnost u Europi bila i dalje vidljiva. Najreprezentativniji primjer za to je Firenca. Dolaskom Francuske revolucije došla je revolucija u zakonskom statusu homoseksualnog ponašanja. Sodomija je dekriminalizirana te će u roku idućih 60 godina mnoge države Latinske Amerike slijediti isti primjer. Da, dobro ste čuli, zanimljivo je kako su države poput Brazila i Argentine daleko prije legalizirali homoseksualnost nego što su to učinile države u Europi. U Engleskoj je zanimljiv primjer homoseksualnosti bio postojanje lokala pod nazivom Molly House, što su u stvari bile krčme u kojima su muškarci pronalazili svoje partnere. Riječ o homoseksualnosti se ubrzo proširila uhićenjem poznatog pisa Oscara Wilda, te je tada homoseksualnost prvog puta došla u fokus javnog oka. U 19. stoljeću su također započela prva znanstvena istraživanja unutar psihologije koja su dala status homoseksualnosti. No, nažalost, taj status je bio takav da je isticao nastranost te je proglasio homoseksualce devijantnima. Početkom 20. stoljeća započeo je ogroman shift u homoseksualnom načinu života. Berlin je postao predstavnica s mnogim gej barovima, kabaretima, te 1897. godine u njemu osnovana prva organizacija koja se bavila LGBT pravima. Također, 1922. godine su slijedile prve javne demonstracije za homoseksualna prava. Nažalost, taj status će uskoro biti ponovno krivično gonjen. U SAD-u je centar bio New York, najveće metropolitansko područje, te će upravo on biti okosnica svih događaja u vezi borbe za LGBT prava u 20. stoljeću. Nažalost, razdoblje liberalizacije homoseksualnosti je uskoro završilo. Jačanje tradicije te osjećaj religije je ponovno postalo prevalentno, te su mnogi homoseksualne osobe bile zatvorene u mentalne institucije, nad kojima su provođene terapije poput kastracije i lobotomije. U nacističkoj Njemačkoj čak 50.000 muškaraca poslano u koncentracijske logore, od kojih su mnogi umrli. Ti muškarci su se suočavali s diskriminacijom od strane vojnika, a i od strane ostalih zatvorenika. U Drugom svjetskom ratu još je jedna osoba postala prominentna zbog svoje homoseksualnosti, slično kao i Oscar Wilde. Za njega ste vjerojatno čuli te ga poznate kao jednog od najbitnijih osoba u razvoju računalne tehnologije. Naravno, to je Alan Turing. Zbog straha od uplitanja stranih i neprijateljskih vlada, Turingu je propisana terapija estrogenom. Nažalost, to neće dobro završiti jer upravo zbog nje obolio od depresije te počinio samoubojstvo. U SAD-u su se počele događati neke zanimljive stvari. Osnovan je dio vojske namijenjen ženama, te je prvi put omogućeno ženama da aktivno sudjeluju u zanimanjima koje su namijenjene muškarcima. Drugi svjetski rat se može smatrati prijelomnim razdobljem u borbi za ženska prava. U svijetu su se počela događati promjene tradicionalnih karakteristika i pozicija vezanih uz spol. Jedan od prijelomnih trenutaka u borbi za LGBT prava su bili Stonewallski nemiri 1969. godine. Naime, u New Yorku je bio zabranjen rad gej barova, te je svaki od njih morao imati teško da dobiju licencu kako bi radio. Zbog toga su se često znali pojavljivati mali ilegalni barovi koji su ubrzo bili zatvoreni. Jedan od takvih je bio i Stonewall Inn, prikazan na slici. Bar koji je okupljao sve članove LGBT zajednice je uskoro bio pod policijskom racijom, no ubrzo se pojavio otpor posjetitelja te se protest pretvorio u one nasilne vrste. No, nemiri ipak nisu bili toliko medijski dokumentirani. Što je onda stavilo Stonewallske nemire na lentu vremena? Godinu dana kasnije organizirana je povorka koja je okupila 5000 posjetitelja kako bi se obilježila godišnjica nemira. Uskoro će taj čin potaknuti i LGBT članovi ostalih nacija u borbi za njihovih prava. Na lijevoj strani možete vidjeti takvu borbu u Londonu, a na desnoj strani možete vidjeti sliku iz Stonewallskih nemira u kojem se aktivno pruža otpor. Kako je vrijeme teklo, ponovno se počelo govoriti o homoseksualnosti. No, otkrićem HIV-a je stvorena nova stigma koja će postati nova prepreka u liberalizaciji LGBT prava. Unatoč tome, liberalizacija je tekla diljem svijeta. 2001. godine Nizozemska je postala prva država koja je legalizirala istospolni brak te omogućila posvajanje istospolnim partnerima. 2003. poslije dekriminalizirana sodomija u cijelom SAD-u, koji će 12 godina kasnije slijediti legalizacija istospolnih brakova na nacionalnoj razini.
Druga najmnogoljudnija zemlja na svijetu, Indija, je 2018. godine odbacila stari zakon o sodomiji koji proizlazi iz kolonijalnih doba te je legalizirala homoseksualnost. No, gdje u cijeloj situaciji stoji Hrvatska? Za vrijeme srednjeg vijeka homoseksualnost nije dokumentirana te se o njoj zna vrlo malo. No u 19. stoljeću je predložen i uveden novi zakon o kriminalizaciji homoseksualnosti iako nije nikad stupio na snagu. Za vrijeme Drugog svjetskog rata homoseksualnost je bila kažnjavana čak i smrću od strane političkih partija, te je 1951. kriminalizirana u Jugoslaviji. No ipak u 70. se godinama homoseksualnost više nije smatrala mentalnim poremećajem. Taj je postupak učinjen čak 17 godina prije nego što je WHO učinio isto, te je homoseksualnost legalizirana. No daljnji će razvoj biti usporen zbog promjene političke situacije u Hrvatskoj. Ušavši u 21. stoljeće, Hrvatska viđa mnoge promjene po pitanju LGBT prava. 2002. godine je održana prva Pride parada u Zagrebu te se borba za prava nastavila. Nažalost, 2013. godine u Ustav je uvedena zabrana istospolnih brakova, no uskoro je pred Europskim zakonom omogućeno životno partnerstvo. 2020. godine Ustavni je sud donio odluku o ravnopravnosti udomljavanju djece između heteroseksualnih i homoseksualnih parova. Sad kad smo sažeto prošli kroz povijest LGBT identiteta, postavlja nam se pitanje o budućnosti. Unatoč napretku u antidiskriminatornim zakonima u mnogim državama Zapadne Europe i Amerike, članovi se LGBT zajednici dalje suočavaju s diskriminacijom. U 2020. godini se procjenjuje da je u SAD-u 11 transseksualnih osoba ubijeno na temelju mržnje. Ako se takve stvari događaju gdje LGBT osobe imaju zakonsku zaštitu, kako je tek u državama gdje se oni suočavaju sa svakodnevnom diskriminacijom, ali i krivičnim gonjenjem. Budućnost je uistinu neizvjesna. Kao što vidite kroz povijest, stavovi su se drastično mijenjali. No LGBT zajednica se i dalje bori i dalje će se boriti. Unatoč svim poteškoćama i dalje postoji ustrajnost i optimizam. Možda je upravo iz tog razloga homoseksualnim osobama dano ime gay, koje proizlazi iz engleske riječi sretan. Hvala vam na pozornosti i nadam se da ste uživali.